Pravilu se radi da onom nogom pređeš preko, a ovom tu, lijevom, znači ako desnom radite bicikl, lijevo morate odnijeti, ali ako odnesete desnom, vi ste opet, niste ništa napravili. U stvari suprotno, ako radite lijevom biciklom, a desno odnesete nogu. A to je dosta zahtjevno, pa možete probati jednostavno, vodite loptu, pa dođe. I lijevom se izbacite i ona će krenuti za mnom i samo proto uopće nije u stvari finta, a svako padne na nje. Ajmo probati. A sad znaju kod idemo. Nema veze, ti već ne pokreni lijevo. Bravo, to je to.